Predsjednik Zoran Milanović ne smije istovremeno biti predsjednik i kandidat za premijera, upozorio je Ustavni sud. Da budem jasan, svojim postupanjem od petka, subote i nedjelje predsjednik Republike je kršio Ustav. Ako se Milanović upiše na kandidacijsku listu SDP-a, ta će lista, kaže Šeparović, biti odmah poništena. Predsjednik mora biti stranački neutralan, jamac stabilnosti i čuvar Ustava. Ne smije ni neformalno mimo liste sudjelovati u kampanji, jer u suprotno mogu slijediti oštre sankcije za SDP i Milanovića. Ako sudionici u postupku budu postupali protivno Ustavu, Ustavni sud koristit će se svim ovlastima koje ima iz Ustavnog zakona o Ustavnom sudu, od obavještavanja javnosti, pa naglašavam ovo sljedeće, do poništavanja svih ili pojedinih izbornih radnji i odluka, počevši od kandidacijskog postupka pa nadalje, uključujući i odluku o raspisivanju izbora. Do izbora 17.4. Milanovića i SDP nadziraće Državno izborno povjerenstvo. Milanović je Šeparovićevo upozorenje nazvao pučem. Sudca je nazvao grupom muljatora i nepismenim seljačinama. Nakon ovog slijedi Treća republika, gotovo je. Dakle, pozivam hrvatske ljude, građane, sve ljude ove zemlje, da se ujedine protiv HDZ-a i bande Andreja Turudića. Glasali oni za SDP-ovu listu, za Možemo, za Domovinski pokret, za Most, sve dobro. Ništa nije loše. Ovo su vremena u kojima se borimo na virtualno, ne stvarno, život i smrt. Milanović je i danas ponovio da će biti premijer, ali je ipak pazio da ne kaže na koji način. Uputa Ustavnog suda da ne smije spominjati Milanovića kao kandidata za premijera poštovao je i šef SDP-a, ali se istovremeno s tim uputama ismijavao. Sad je upitno da li i građani ove zemlje na kavi, razgovarajući o ovoj kampanji, smiju spomenuti onoga čije se ime ne smije izgovoriti ili ne. U mojoj zgradi ima jedan kafić, ja ne znam da li smijem uopće tamo na kavi, ako me neko pita, reći njegovo ime, spomenuti nešto što se dogodilo prije 10 godina, jučer, ja ništa od toga ne znam, jer je takva odluka. Toliko je ona jasna i precizna. Ali kažem, poštovat ćemo ju. Najava da će Milanović biti SDP-ov kandidat prema nekim anketama samo je u 3 dana udvostručila rejting SDP-a i dovela ga čak u malu prednost pred HDZ-om. Premijer i šef HDZ-a manevar Milanovića i SDP-a naziva divljaštvom i primitivizmom. Pa gledajte, ja mislim da sve ovo što se zbiva sa SDP-om proteklih dana i ovo što je napravio Milanović moramo nazvati pravim riječima. Dakle, ovo je nekakav pokušaj mini državnog udara, zlorabljenje institucija. Hrvatska nije u ustavnoj krizi, poručuje predsjednik Ustavnog suda, ali jest u političkoj krizi. Sabor je raspušten, vlada je tehnička, a predsjednik Republike više ne želi biti predsjednik. Ali o tome do izbornih rezultata nitko ne smije govoriti, iako to svi znaju. Marina Barukčić, Al Jazeera, Zagreb.